red je uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin-Vuksanović. Izvolite. Hvala poštovani potpredsjedniče, poštovani izvjestitelju, poštovane kolegice i kolege. Iako je ovo izvješće o provedbi plana za prošlu godinu, ovo je naravno također i prilika da se progovori o problemima iz prethodnih godina, da ne kažem iz prethodnih desetljeća, ali i o nekim budućim dilemama. Mene ovo izvješće upravo potiče na sveobuhvatnu raspravu o ovoj bitnoj temi. I kad god se spomene upravljanje državnom imovinom ili privatizacija, prošla ili buduća, to me asocira na one možda mlađe generacije poznatije stihove barem da smo svi iz Njemačke, barem da smo svi iz Njemačke, koje pjeva poznati osječki reper Kandžija i više nego prikladnog imena. Da je u hrvatskih političara karakter njemačkog, onda bi možda koruptivno upravljanje bilo iznimka, a ne pravilo. I ne bismo danas bili tu gdje smo. Ali kad je već štošta otišlo ukrivo po takozvanom hrvatskom modelu koji je najmanje vidimo koristio hrvatskim građanima, iskreno se nadam da hrvatska politika uči na svojim greškama. I da nije svih ovih grešaka ne bismo mi danas imali ovakvu raspravu kakvu imamo. Već smo ovdje svi čuli da Hrvatska država ima udjele u brojnim tvrtkama. U nekim 100% udjele, u nekim manjinske, ima tu svega, od veterinarskih stanica do željeznice. I kod nas se vlasnički portfelj države u raznim tvrtkama procjenjuje na cirka 27 milijardi eura. I to je oko 60% BDP-a. A državni udjeli u tvrtkama u kojima država nema većinski udio, recimo Podravka, Končar, Telekom, još uvijek vrijedi više od milijardu kuna. I koje je pravilo? Koje je bilo pravilo dosadašnje? Pa ondje gdje je država većinski vlasnik, kao recimo u Hrvatskim autocestama i u Hrvatskim željeznicama, tu su najveći gubici. I tu je najlošije poslovanje. Čuli smo već u prethodnim raspravama, od korupcije do namještanja poslova, do profitiranja političkih stranki koje su stavile svoje kadrove i razne druge interesne grupe. A upravljanje tim tvrtkama, pa takozvani menadžeri spomenuti u prethodnoj raspravi, koji nabijaju desetke i stotine milijuna kuna gubitka. Pa za mene je i za svakog normalnog čovjeka menadžer onaj ko podigne poslovanje, ko podigne kvalitetu upravljanja, a ne onaj ko pod navodnicima odradi posao izvlačenja novca. I ko snosi najveću odgovornost? Pa najveću odgovornost nose prethodne vlasti. Evo za primjer ceste i željeznice. Danas su u financijskom glibu. Pa zapitajmo se u čijim mandatima je koja državna tvrtka tonula i kako je tonula, po kojem modelu. Neki možda misle da hrvatski građani imaju kolektivan gubitak pamćenja. A da ne spominjem što je s onim što je prodano, a nije plaćeno. Sve one sporne pretvorbe i privatizacije, i da se ne vraćam previše unatrag. Ono što bi ja pohvalila danas, da se sad vratimo u sadašnje vrijeme, a i u budućnost, to je taj registar državne imovine o kojem smo već ovdje slušali. Ali to je još daleko od idealnog. Sve ono što ide u smislu uvođenja reda je dobro. I barem da je toga više. Pohvaljujem informatizaciju, pohvaljujem objedinjavanje podataka koje je još daleko od idealnog. Pohvaljujem težnju ka transparentnosti, ali to su samo težnje. Čitajući ovaj izvještaj, ima na par mjesta rečenica da je potrebna veća transparentnost pri odabiru članova nadzornih odbora i uprava. Pa ja se slažem u potpunosti, ali što vrijedi ta rečenica kad to do sad u praksi nije bilo? I možemo pitati za ubuduće, kako ova Vlada planira birati vodeće ljude državnih poduzeća? Spominju se headhunteri, koji naravno nisu jeftini, pa se sad vladajući prepiru oko modela javnog natječaja, a unaprijed možemo pretpostaviti da će to vjerojatno se riješiti kao i do sada. I ovo izvješće nije sporno, ono je u redu. Međutim, sporna je tema kojim se ovo izvješće bavi. I prije bilo kakve prodaje treba jasno odgovoriti na pitanja. Što se prodaje?
A što se ne prodaje? Mi još uvijek nemamo jasnu viziju i misiju, ali ne preko medija i preko Facebooka, nego jasna misija i vizija Vlade. Prodati profitabilnu tvrtku za cijenu njene jednogodišnje ili da ne kažem kvartalne dobiti je nedopustivo. I da se razumijemo, ja nisam za socijalno upravljanje, ali nisam ni za prodaju pošto poto da bi se vatrogasnim mjerama sanirala neka rupa u proračunu, a takvih situacija je već bilo, hvala Bogu, i previše. I doista danas u javnosti imamo dva tabora i stalno slušamo ta dva tabora. Jedni su za što veću prodaju, a drugi su protiv prodaje. I sad pitanje je ono osnovno, koliko čega država treba posjedovati? I oko tog se spore i ekonomisti. I kakav takav konsenzus je kod nas postignut, recimo oko prirodnih resursa i oko infrastrukture. A s druge strane pristaše prodaje kao protuargumente navode liberalnu praksu sveobuhvatnije privatizacije uz tvrdnju da je država najgori gazda. I ja bih se složila s ovom tvrdnjom, ali samo kad je riječ o našoj državi. Jer ti koji navijaju za širu privatizaciju neka točno preciziraju koje europske zemlje su što zadržale u svojem vlasništvu, u javnom vlasništvu i po kojem modelu. A točan odgovor je, mnoge zemlje su zadržale štošta u svom vlasništvu i to u brojnim sektorima. I potom sudeći, ne možemo olako reći da država je svugdje najgori gazda. Možda je država kod nas najgori gazda, ali ne država. Dakle, ima itekako primjera gdje je vlast dobro upravljala. A kad sam već krenula na početku s onim, barem da smo svi iz Njemačke, ja bi sad nastavila s Njemačkom, pa bi recimo navela samo okvirne konture njemačkog državnog posjeda u različitim privrednim sektorima i javnim djelatnostima, ali onako blic jedan pregled. Po njemačkim željeznicama i po njemačkim telekomunikacijama najbolje se vidi politika sudjelovanja države na tržištu, ali kvalitetna politika. I sad neko će reći Deutsche Telekom je privatiziran. Pa je, privatiziran je, ali najkrupniji vlasnik je ostala njemačka država s 1/3 dionica. I ta tvrtka itekako pridonosi njemačkom državnom budžetu. I kad pogledamo samo popis njemačkih željeznica diljem svijeta, njihovih sjedišta, mi možemo već iz tog vidjeti koliko su privatizacijom svoje infrastrukture izgubile neke druge zemlje, a recimo Velika Britanija. Javne ustanove i korporacije, te dionička društva i društva s ograničenom odgovornošću, sve je to u mješovitom vlasništvu države i jedinica lokalne uprave u Njemačkoj. I sve štima, nema gubitaka. A da ne spominjem bankovni sektor, ali moram ga spomenuti. Opet primjer Njemačke, ne trebamo ići predaleko. Njemačka država nadzire i podržava u jednom čvrstom jedinstvu između jedne stabilne vladine politike i privatnih interesa banke pod kapom Deutsche Bank. I dionice su u slobodnom opticaju, to niko ne spori, ali se zadržavaju unutar njemačkih granica. I sad će oponenti reći, pa ne možemo uspoređivati Hrvatsku i Njemačku. Ali odgovor je jednostavan, pa mogli smo. Mogli smo unatoč svemu, da nije bilo sindroma hrvatskog koruptivnog upravljanja i hrvatske koruptivne privatizacije. I sad da se vratim na nekretnine. Ovdje su već više puta spominjane. Mi danas od nekretnina dobijemo nekih cirka 45 milijuna kuna, dakle od najma. A kvalitetnim upravljanjem samo nekretninama u državnom vlasništvu bi se taj prihod države mogao udvostručiti. Jer te nekretnine mnoge su na atraktivnim lokacijama. A isto tako možete prodati one zapuštene i neupotrebljavane nekretnine, prvenstveno su tu vojni kompleksi, ali opet ti vojni kompleksi naravno nemaju riješene zemljišne knjige, pa je njihovo održavanje isto stavka. I sad opet vraćamo se na sukus problema, pa nije problem prodaja, problem je prodaja ispod cijene. I bilo da je riječ o nekretninama, bilo da je riječ o tvrtkama. I ponovit ću, nisam protiv prodaje određene imovine ili nekretnina, ali pitam je li nužno da se sad ide prodavati i koja je metodologija po kojoj će se prodavati. Neka se na primjer u tim zapuštenim vojnim kompleksima koji nisu uvedeni u zemljišne knjige da pravo građenja, te se tako osiguraju radna mjesta, neka se razvije to područje, pa će od ukupnih prihoda i država ubrati svoj dio.
Ali kako sam rekla, opet i tu je problem. I puno je primjera, možemo čitati po novinama, od Pule do Golog otoka i tako dalje. Samo je 5 od 330 vojnih nekretnina bilo u čistom vlasništvu. Prostorni planovi su nesređeni, kod nekih su zemljišne knjige, da ne kažem kod većine, nisu uređene. Nisu usklađene koncesije za pomorsko i kulturno dobro. Negdje su nekretnine opterećene blombama, povratima i tako dalje i tako dalje. A također ima jedan apsurd, a to je da se država sudara sa lokalnom samoupravom. Negdje se čak općina i grad međusobno sudaraju, recimo u primjeru Golog otoka i još je takvih primjera. I sad je tu strašno puno primjera koji to zorno pokazuju, nemamo vremena, ali ispada da smo mi sami, država je maćeha sama sebi. I onda neka netko kaže da se mi ne možemo uspoređivati s nekim i preuzimati neke modele. Pa ja bih rekla kamo sreće da smo se prije 20 godina uspoređivali s nekim i imali jasnu viziju i misiju kako treba raditi, kako treba rukovoditi s državnom imovinom. Ne bi danas bilo upola ovih problema. I na kraju, da ne ponavljam, ali pitanje je jedno za sve nas i za javnost. Ako neki tvrde da vlast ne može kvalitetno upravljati tvrtkama u državnom vlasništvu i da ih treba prodati, pa kako onda možemo očekivati da ta ista vlast kvalitetno upravlja državom? Hvala lijepo.